Psalmi, Psalm 47. Jave, kralj Izraela i kralj svijeta. Svi narodi, zaplješćite rukama, pokliknite Bogu glasom radosnim. Jer je Gospod, svevišnji, strašan, kralj velik nad svim svijetom. Podloži nam narode, prisili plemena pod noge naše. Odredi za nas baštinu našu, krasotu Jakovljevu, koju ljubi. Uzlazi Bogu uz klicanje, Gospodu uz glas truba. Pjevajte Bogu, pjevajte, pjevajte kralju našemu, pjevajte. Jer je Bog kralj sve zemlje, pjevajte krasnu pjesmu. Bog kraljuje nad narodima, Bog sjedi na svetom prijestolju svojemu. Knezovi naroda skupiše se, kao narod Boga Abrahamova. Jest, Božji su vladaoci zemlje, on je uzvišen veoma.